Слушайте Radio Marija Makedonija, radio kojeg otvara neboto vo vašата duša. Radio Marija Makedonija, radio koje sozdava mostovi. Dragi slušatelji Radio Marije, hvaljeni Isus i Marije i dobra vam večer. Pozdravljam vas iz studija Radio Marije Makedonije i želim vam ugodnih sljedećih sat vremena. Nalazimo se u emisiji razmatranja, odnosno u emisiji Koncil naših dana, gdje razmatramo i analiziramo dokumente Drugoga Vatikanskog sabora. Danas je na redu dokument Inter Mirifica, to je dekret o sredstvima društvenog priopćavanja. Drugi je dokument, odnosno drugi je plod rada Drugoga Vatikanskog sabora. Saborski su ga oci prihvatili 25. studenoga, odnosno novembra 1964. godine, a rezultat glasovanja je sljedeći. 1598 otaca na saboru bilo je za, 503 otaca bilo je protiv izglasavanja ovoga dokumenta i 11 glasova je takozvana vota nula, odnosno na neki način rekli bismo da su to glasovi koji su suzdržani. Ovaj dokument sastoji se od uvoda, općih uputa, mediji u službi evangelizacije, odnosno kao treće poglavlje je mediji i evangelizacija i na koncu je zaključak. Dokument Inter Mirifica prvi je dokument tako visokoga ranga, jer je to dekret, koji sustavno razmatra pitanje medija i njihove uloge u crkvi. Iako je dokument malen s obzirom na to da se sastoji od samo 2 poglavlja sa uvodom i zaključkom, on je svakako prekretnica u polju medija. U vremenu kada su mediji tek započeli djelovati masovno, kada je njihova konzumacija iz dana u dan rasla, crkva je ovim dokumentom rekla svoj stav po tome pitanju. Ovim dokumentom također ušutkani su mnogi katolici koji su imali negativan stav prema medijima. Generalni sažetak ovoga dokumenta mogao bi se složiti u 2 rečenice, a to su: prvo, mediji, ukoliko se pridržavaju općih moralnih načela, kao što su poštenje, iskrenost, istina itd., mogu i oni zapravo jesu dragocjeni dar čovječanstvu. I druga rečenica, crkva mora na sve moguće načine koristiti medijska sredstva u cilju evangelizacije. Budući da je ovaj dokument kratak, razmotrit ćemo i analizirat ćemo svako poglavlje zasebno, ali prije analiziranja pročitat ćemo tekst originala, jer mi je želja da osjetite sam govor koncila, koji je, prema mom skromnom mišljenju, govor pun ljubavi, govor pun razumijevanja, govor pun nade, i to ne samo za katolike kojih se koncil na koncu i odnosi, već dapače, na čitav ljudski rod. Pa evo, krenut ćemo sa uvodnim dijelom. Dokument kaže ovako: Pavao, biskup, slugu Božih, zajedno s ocima Svetoga sabora na trajan spomen. Uvod. Između zadivljujućih izuma tehničkog umijeća koje je, pogotovo u današnje vrijeme, ljudski uz pomoć Božju razvio iz stvorenih stvari, Majka Crkva s posebnom brigom uočava i prati one koji se u prvom redu odnose na područje ljudskoga duha i koji su otvorili nove putove da se lako priopćuju najrazličitije vijesti, misli i upute. Među tim izumima posebno se ističu sredstva koja su u stanju da po svojoj naravi zahvate ne samo pojedine ljude, nego i mnoštvo ljudi, pa i svekoliko ljudsko društvo, te da na njih utječu. To su tisak, film, radio, televizija i slična sredstva koja se stoga s pravom mogu nazvati sredstvima društvenog priopćavanja. Evo vidimo kako koncil pozitivno promatra sredstva društvenog priopćavanja, kako Majka Crkva, kako i sam dokument, kako smo čuli, s posebnom brigom uočava i prati one koji se u prvom redu odnose na području ljudskoga duha i koji su otvorili nove putove da se lako priopćuju najrazličitije vijesti. Crkva također
na neki način tu određuje na što misli kada kaže sredstva društvenog priopćavanja, a ona misli, pod tim podrazumijeva tisak, film, radio, televiziju i slična sredstva. Idemo dalje. Dakako, majci je crkvi poznato da ta sredstva, ako se ispravno rabe, pružaju djelotvornu pomoć ljudskom rodu, jer mnogo pridonose odmoru i naobrazbi duha te širenju i učvršćivanju Božjega kraljevstva. Ona također zna da ih ljudi mogu upotrijebiti protiv nauma božanskoga stvoritelja i zlorabiti ih na svoju vlastitu štetu. Ona dapače osjeća materinsku tjeskobu i bol zbog šteta koje je njihova zloporaba prečesto nanijela ljudskome društvu. Stoga, ovaj sveti sabor, sljedeći budnu brigu papa i biskupa u tako važnoj stvari, smatra da mu je dužnost baviti se glavnim pitanjima koja su povezana sa sredstvima društvenog priopćavanja. Usto se nada da će njegov tako izneseni nauk i upute koristiti ne samo spasenju Kristovih vjernika, nego i napretku svega ljudskoga društva. Evo ponovno vidimo ono što sam spomenuo u uvodnome dijelu, kako je govor sabora bitno govor ljubavi, govor nade, i to ne samo govor nade i ljubavi prema katolicima, prema vjernicima, već dapače govor ljubavi i govor nade prema cijelome čovječanstvu. Idemo dalje na prvo poglavlje koje obuhvaća na neki način one opće upute o medijima. Kaže sabor ovako. Krist Gospodin ustanovio je katoličku crkvu da donosi spasenje svim ljudima, te je ona stoga obvezana nužnošću da propovjeda evanđelje. Ona smatra svojom dužnošću da i pomoću sredstava društvenog priopćavanja propovjeda i da ljude pouči o njihovoj ispravnoj uporabi. Crkvi dakle pripada urođeno pravo da rabi i posjeduje bilo koju vrstu tih sredstava ako su potrebna ili korisna za kršćanski odgoj i za bilo koje njezino djelovanje u svrhu spasenja. Dužnost je pak svetih pastira da vjernike tako poduče i vode da i pomoću tih sredstava postojano teže za svojim spasenjem i savršenošću svekolike ljudske obitelji. Uostalom, zadaća je laika prije svega da takva sredstva ožive ljudskim i kršćanskim duhom kako bi potpuno odgovarala velikom očekivanju zajedničkog života ljudi i božanskom planu. Evo vidimo kako u ovome prvome poglavlju Sveti sabor donosi 3 razine vjernika koji se nalaze u katoličkoj crkvi. Prvo govori u kontekstu opće crkve, u kontekstu vrhovnih pastira i vrhovnog učiteljstva katoličke crkve. Pa kaže da ona crkva, dakle, smatra svojom dužnošću da i pomoću sredstava društvenog priopćavanja propovjeda i da ljude pouči o njihovoj ispravnoj uporabi. U drugome krugu crkva govori i o kršćanskim pastirima, odnosno o biskupima, a biskupi su na neki način vrhovni pastiri u svojim biskupijama, u svojim mjesnim crkvama. Pa tako kaže da je zadaća i dužnost svetih pastira da vjernike tako poduče i vode da i pomoću tih sredstava postojano teže za svojim spasenjem. I na koncu, naravno ne zaboravljajući laike, crkva kaže da je zadaća laika da takva sredstva ožive kršćanskim duhom, kršćanskim mentalitetom, kršćanskim shvaćanjem, da u te medije i u ta sredstva društvenog priopćavanja uključe samoga Krista, jer na koncu on je i sam tvorac čitavoga svijeta, a iz tog stvorenoga svijeta, Kristovog svijeta, nastala su i sredstava društvenog priopćavanja. Nadalje kaže Sveti sabor, da bi se ta sredstva pravilno rabila, prijeko je potrebno da svi oni koji se njima služe poznaju norme čudorednog poretka i da ih na tom području vjerno provode u djelo. Neka se dakle promotri sadržaj stvari koji se priopćuje već prema posebnoj naravi svakoga sredstva. U isti mah potrebno imati pred očima sve prilike ili okolnosti, to jest svrhu, osobe, mjesto, vrijeme i ostalo što dopunjuje samo priopćenje,
što njegovu čudorednu vrijednost može promijeniti ili čak posve izvrnuti. Tu se ubraja način djelovanja koji je vlastit svakom pojedinom sredstvu, to jest snaga njegova utjecaja koja može biti tolika da je ljudi, pogotovo ako su neiskusni, teško mogu zamijetiti, kritički sagledati i ako je potrebno odbaciti. Dakle, u ovom 4. točki Sveti Sabor govori o nužnim sredstvima kako bi nekakva vijest koja se prenosi pomoću sredstava društvenog priopćavanja, kako da ta vijest bude što autentičnija, kako da ta vijest bude što objektivnija, kako da ta vijest bude utemeljena na istini. S tim u vezi Sabor kaže da se treba promotriti prvo sadržaj stvari koja se priopćuje. Drugo, da se promotre sve prilike ili okolnosti, odnosno pod tim prilikama i okolnostima Sabor misli na svrhu, na osobe, na vrijeme i na mjesto koji su povezani s tom viješću. S druge strane, treba promotriti i snagu utjecaja koja ta vijest može imati. Dakle, Sabor preporučuje da se često puta vijesti koje bi mogle učiniti više štete nego li koristi, da se na koncu i bolje ne objavljuju. Svakako treba imati na umu ovu istinitost i objektivnost vijesti, jer kako kaže Sabor, postoje ljudi koji su neiskusni i koji ne mogu kritički sagledati i zbog toga ne mogu ni neku stvar odbaciti. U 5. točki Sveti Sabor kaže: no prije svega je nužno da si svi oni kojima je do toga stalo oblikuju ispravnu savjest o uporabi tih sredstava, pogotovo u svezi s nekim pitanjima o kojima se u naše vrijeme raspravlja. Prvo pitanje tiče se takozvane informacije, to jest pronalaženja i širenja vijesti. Ona je bez sumnje vrlo korisna i većinom prijeko potrebna radi napretka današnjega ljudskoga društva i radi užih veza između njegovih članova. Naime, javno i pravodobno izvješćivanje o događajima i stvarima daje pojedinim ljudima potpunije i obuhvatno znanje o njima, tako da sami mogu djelotvornije pridonijeti zajedničkom dobru i lakše pospješivati veći napredak svega građanskog društva. U ljudskom društvu, dakle, postoji pravo na informaciju o onome što ljudi, bilo pojedinačno, bilo kao društvo, svaki prema svojem položaju trebaju znati. No, pravilno služenje tim pravom zahtijeva da priopćenje, s obzirom na svoj predmet, uvijek bude istinito i uz očuvanje pravednosti i ljubavi, da ono bude cjelovito. Osim toga, neka je s obzirom na način pošteno i prikladno, to jest da sve to poštuje čudoredne zakone i zakonita prava i dostojanstvo čovjeka, kako u traženju vijesti, tako i u njihovu objavljivanju, jer ne koristi svako znanje, a ljubav izgrađuje, kako to kaže Sveti Pavao u prvoj poslanici Korinčanima. Dakle, u ovoj točki ponovno Sabor stavlja na um prvo ispravnu savjest onih koji tu vijest prenašaju, odnosno koji su dio medija i sredstava društvenog priopćavanja. Tako Sabor govori da postoji pravo na informaciju, da svaki čovjek posjeduje pravo na informaciju, ali pravilno služenje tim pravom zahtijeva da priopćenje bude, s obzirom na predmet, bude istinito, pravedno i da to bude učinjeno u ljubavi. A s obzirom na način činjenja te obavijesti, da to bude pošteno i da to bude prikladno. Odnosno, da poštuje moralne norme i moralne zakone, a na poseban način dostojanstvo čovjeka. U 6. točki Sveti Sabor kaže: drugo se pitanje tiče odnosa između prava umjetnosti, kako kažu, i normi čudorednoga zakona. Budući da se oko toga predmeta gomilaju rasprave koje često proizlaze iz krivih naučavanja o etici i estetici, koncil izjavljuje da se svi trebaju apsolutno držati primata
objektivnog čudorednog poretka, jer on jedini nadilazi i stavlja u pravilan suodnos svake druge ljudske redove, ne izuzevši ni red umjetnosti, bez obzira koliko oni bili vrijedni. Samo čudoredni poredak zahvaća čovjeka, razumno stvorenje Božje pozvano na višnje stvari u čitavoj njegovoj naravi i dovodi ga, ako se cjelovito i vjerno obdržava, do potpunoga postizanja savršenstva i blaženstva. Dakle, 6. točka je vrlo zanimljiva. U vrijeme održavanja Drugog Vatikanskog sabora, dakle to su 60. godine prošloga stoljeća, vrlo je bila burna, kako to i sam sabor govori, vrlo je bila burna rasprava o nadmoći morala ili pak umjetnosti. Jer umjetnost se smatrala nekakvom višom silom, nekakvom, recimo to tako, kvazi religijom. I ovdje Sveti sabor ponovno na neki način daje svoje mišljenje, odnosno daje svoj nauk o tome tko ima ovdje prednost. Da li moralni zakon ili pak umjetnost. U ovome kontekstu zanimljivo je također spomenuti i sljedeće. Kada Sveti sabor spominje objektivni moralni poredak, onda ne misli na moralni nauk katoličke crkve, već misli na moralni nauk, odnosno na opće moralne norme koje su zajedničke svim stvorenim ljudima. To je takozvani objektivni normativ kojega svaki čovjek dobiva svojim rođenjem. I ovdje sabor ponovno, kako što sam rekao na početku, gdje se očituje taj govor ljubavi, dakle ne stavlja katoličku crkvu na prvo mjesto, već govori, budući da je svjesna kako nisu svi na svijetu katolici, govori da opće moralni zakoni moraju i trebaju i na koncu imaju primat nad svim ostalim, recimo to tako, znanostima. A između tih znanosti onda svrstava i tu umjetnost. Tako da se na koncu i ta, recimo to tako, rasprava o nadmoći morala ili pak umjetnosti, estetici, ovdje crkva govori svoje mišljenje da je moralni zakon ipak iznad svake estetike. I zato svi oni koji se bave umjetnošću nisu izuzeti iz toga moralnog zakona, što je zapravo vrlo, vrlo logično. 7. točka. Napokon, izvješćivanje o čudorednom zlu i njegovo opisivanje ili prikazivanje mogu, istina, i pomoću sredstava društvenog priopćavanja poslužiti da čovjek sebe dublje upozna i istraži, da se na svjetlu iznese i uzvisi veličina istine i dobrote, pri čemu se postižu prikladniji dramatski učinci. No, svime time ipak moraju vladati čudoredni zakoni kako se dušama ne bi nanijelo više štete nego koristi, pogotovo ako je riječ o stvarima koje zahtijevaju dužno poštovanje ili koje čovjeka ranjene istočnim grijehom lakše podražuju na opake strasti. Dakle, ova 7. točka tiče se izvješćivanju o nekakvome zlu. Pa u tome kontekstu Sveti sabor na neki način govori da nekakvo izvješće o nekakvom zlom događaju može s jedne strane pomoći vjernicima da uvide kako je zapravo dobrota velika, kako je ona veličanstvena, kako je ona doista stvar koju treba cijeniti dok ju imamo. Ali s druge strane sabor je svjestan da bi i nekakvo izvješćivanje o zlu kod slabih vjernika moglo donijeti više štete nego li koristi. I s tim u vezi sabor preporučuje da treba biti oprezan. U daljnjemu tekstu Sveti sabor govori: budući da javna mijenja danas iznimnom snagom i autoritetom utječu na život građana svih društvenih slojeva, bilo privatnih, bilo javnih, nužno je da i na tom području svi članovi društva obavljaju svoje dužnosti, obazirući se na pravednost i ljubav.
Stoga neka nastoje da i pomoću tih sredstava oblikuju i šire ispravno javno mnijenje. Posebne dužnosti obvezuju sve one koji po osobnom i slobodnom izboru primaju priopćenja koje se prenose tim sredstvima, odnosno čitatelje, gledatelje, slušatelje. Ispravan izbor zahtijeva da daju prednost svemu što se odlikuje krijepošću, znanošću i umjetnošću. Neka izbjegavaju ono što im prouzročuje duhovnu štetu ili je prilika za duhovnu štetu. Neka izbjegavaju ono što druge može lošim primjerom dovesti u opasnost ili se protivi dobrim oblicima priopćavanja, a pogoduje lošima. To se većinom događa kad je u pitanju plaćanje usluga priređivačima emisija koji ta sredstva rabe samo radi gospodarskih razloga. Da bi, dakle, ti primatelji informacija udovoljili čudorednomu zakonu, neka ne zanemare dužnost da se na vrijeme sigurno informiraju o prosudbama koje o tim stvarima donosi mjerodavni autoritet, te im se pokore prema normama ispravne savjesti. Da bi se lakše oduprli manje ispravnim utjecajima, a potpuno podržali one dobre, neka nastoje prikladnim oblicima pomoći usmjeriti i oblikovati svoju savjest. U ovome dijelu Sveti Sabor upravo govori o onome s čime se mi u Makedoniji nažalost često susrećemo, a to je nekakva korumpiranost naših medija, gdje mediji plasiraju samo ono što je u korist nekakve organizacije, nekakve, može to biti nekakva politička partija ili tako dalje, što je konkretan slučaj kod nas u Makedoniji. A Sveti Sabor upravo to govori, da bi jedan novinar ili nekakav djelatnik koji je uključen u rad društvenih sredstava društvenog priopćavanja, da bi on morao težiti i da bi to trebalo ići na teret njegove savjesti ukoliko on svjesno i namjerno plasira nešto, a zna da to nije istinito. I preporučuje svima da se trebaju uvijek kloniti toga, zato što ih tereti njihova savjest. I upravo zbog toga svaki novinar bi trebao biti taj koji će istraživati, koji će pratiti mjerodavne autoritete, kako kaže Sabor, mjerodavne autoritete koji daju o nekoj obavijesti, nekoj informaciji vjerodostojnost. I upravo zato treba izbjegavati sve moguće načine koji bi vjerodostojnost i istinitost pojedine vijesti učinili upitnom. Nadalje kaže: primatelji informacija, prije svega oni mlađi, neka se nauče na umjerenost i stegu u uporabi tih sredstava. Neka nastoje da dublje razumiju ono što gledaju, slušaju ili čitaju. Neka o tom razgovaraju s odgojiteljima i stručnjacima, te neka nauče oblikovati ispravan sud. Roditelji pak neka imaju na pameti da je njihova dužnost budno paziti na priredbe, listovi i slične stvari koje vrijeđaju vjeru i moral, i neka paze da ne prijeđu kućni prag, te da djeca ne dođu drugdje u dodir s takvim stvarima. Evo koliko je Sabor zapravo aktualan, koliko je on zapravo pastoralan, jer daje doista konkretne upute svojim vjernicima. Kaže mlađima: pazite se kakav stav stvarate. Neka vaš stav bude u skladu s vašom savješću i neka vaš sud bude ispravan sud. Znajte reći za nešto: aha, ovo je dobro, ali znajte i reći: ma ne, to nije dobro i ja se toga klonim. Roditeljima preporuča: pazite svoju djecu. Ne dajte im prilike da dođu u kontakt sa zlim sadržajima. Ne dopuštajte da zao sadržaj prijeđe trag vašega doma i na taj način zaštitite djecu od zlih utjecaja. I evo, odmah ćemo nastaviti sa drugim poglavljem ovoga dokumenta, odnosno dokumenta dekretu o sredstvima društvenog priopćavanja. Budući da je malo stiska s vremenom, ovaj drugi dio nećemo čitati doslovno, nego ćemo još na koncu onda pročitati samo zaključni dio. Drugo poglavlje ovoga dokumenta posvećeno je dakle medijima koji su u službi evangelizacije. I zapravo Sveti Sabor u ovome dijelu poručuje svojim vjernicima kako i što trebaju raditi da bi na neki način u sve medije, odnosno u sva sredstva društvenog priopćavanja,
dali taj kršćanski duh i smisao. Pa tako kaže Sabor da sva djeca crkve složno i dogovorno nastoje da se sredstva društvenog priopćavanja bez oklijevanja i s najvećim marom upotrijebe u mnogobrojna djela apostolata i evangelizacije. Tako su dužni svi sveti pastiri, kako ih naziva Sabor, odnosno biskupi, svećenici, đakoni, da požure izvršiti svoju zadaću na tome području, a to je, i neka to zapravo bude redovita zadaća svetih pastira, da se trude da pomoću sredstava društvenog priopćavanja navješćuju Krista, i to raspetoga, umrloga i uskrsloga. No ne samo sveti pastiri, neka se i laici koji rade s tim sredstvima trude da daju svjedočanstvo za Krista. Kaže Sveti Sabor da se najprije treba promicati dobar tisak, da se čitatelji na neki način prožmu kršćanskim duhom, da se taj kršćanski tisak također potiče i promiče. S druge strane, neka kršćani se potrude i osiguraju proizvodnju i prikazivanje filmova koji služe, kako vrlo zanimljivo kaže Sabor, doličnoj zabavi mladih. Neka ti filmovi budu oblikovani u smislu kulture i umjetnosti i neka budu prije svega namijenjeni mladeži i njihovoj, ponovno ponavljam, doličnoj zabavi. Neka katolici se potrude pružiti djelotvornu pomoć dobrim radio i televizijskim stanicama i neka preko toga navješćuju Krista. Da bi se sve to moglo na neki način, u svemu tome da bi se moglo uspjeti, kaže Sveti Sabor da je važno navreme izučiti svećenike, redovnike i laike koji će posjedovati potrebnu spremu u uporabi tih sredstava, i to naravno u apostolske svrhe. Prije svega je potrebno izobraziti laike u umijeću, odnosno u znanju, time što će oni pomoći umnožiti škole, fakultete i institucije gdje će novinari, autori filmova, odnosno vlasnici radijskih i televizijskih postaja i svi ostali zapravo koje to zanima moći dobiti cjelovitu formaciju prožetu kršćanskim duhom, pogotovo pogledom na društveni nauk crkve. Također treba i kazališne glumce izobraziti i pomoći im da svojom umjetnošću budu na korist ljudskome društvu. Da bi se postiglo to, odnosno da bi se postigla ta ispravna uporaba sredstava društvenog priopćavanja koja su na raspolaganje zapravo svim ljudima različite dobi, kulture, to zapravo zahtijeva i prikladnu pripravu i vježbu samih tih ljudi. I zato se treba podupirati sve što je prikladno da se taj cilj postigne, pogotovo ako je riječ o mladima. Zato Sveti Sabor kaže da se u katoličkim školama bilo kojega stupnja, bogoslovije, srednje, osnovne, kao i u skupinama, različitih skupinama laičkim, neka se oni vode i poučavaju u kontekstu sredstava društvenog priopćavanja. Također, kaže Sveti Sabor da je svjestan kako je oprema za društvena priopćavanja vrlo skupa i kaže Sveti Sabor doslovno ovim riječima: ovaj Sveti Sabor podsjeća vjernike da su dužni podupirati i pomagati katoličke novine, časopise, radio postaje, televizijske postaje i prijenose kojima je glavni cilj širiti i braniti istinu i skrbiti se za kršćansko usmjeravanje ljudskoga društva. Da bi se što djelotvornije ovo učinilo, pretvorilo u djelo, kaže Sveta Crkva neka se u svim biskupijama po cijelome svijetu svake godine slavi dan kada će se vjernici poučiti o zadaćama u kontekstu društvenih priopćavanja. I upravo je to i učinio Sveti Sabor. On je otvorio ured Svete Stolice
za društvena priopćavanja, koji, dakle, postoji u Vatikanu. Dužnost je biskupa da i u vlastitoj biskupiji bdije na takvim ustanovama, odnosno da i u svojim biskupijama svi biskupi otvore urede za medije. I generalno su ovo točke s kojima se Sabor u kontekstu sredstava društvenog priopćavanja doticao. Sada ćemo na koncu još pročitati završne napomene. Da bi se provela sva načela i norme ovoga Svetog Sabora o sredstvima društvenog priopćavanja, neka se po izričitom nalogu koncila i uz pomoć stručnjaka iz različitih nacija izda pastoralni naputak brigom Ureda Svete Stolice, u kojem piše u broju 19, to smo već čuli. Uostalom, ovaj Sveti Sabor vjeruje da će svi sinovi crkve ove norme drage volje prihvatiti i savjesno obdržavati. Neka im uporaba tih sredstava ne bude na štetu, nego neka ona, poput soli i svjetla, začinjavaju zemlju i obasjavaju svijet. Uz to, on poziva sve ljude dobre volje, u prvom redu one koji upravljaju tim sredstvima, da ih nastoje usmjeriti jedino na dobro ljudskoga društva, čija sudbina iz dana u dan sve više ovisi o njihovoj ispravnoj uporabi. Stoga neka i ovim novim izumima, kao i nekadašnjim spomenicima umjetnosti, bude proslavljeno ime Gospodnje po riječi apostolovoj. Isus Krist, jučer i danas isti je i uvijek je. Idemo sa kratkom glazbenom pauzom, a prije toga evo već najavljujem da se od sada pa do 21 sati možete izravno uključiti u naš studio. Broj telefona je 023 230 208. Ponavljam, 023 230 208. Dragi slušatelji Radio Marije, imamo slušatelja. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala Isusi Marija. Navijeke. Sakam samo da ve pozdravam, da vi kažem deka ova emisija mnogo mi se dopadna. Особено Hvala. Zato što ja se studirav isto novinarstvo. Super, baš mi je drago što novinar se vključi deneskavo ova emisija koja što je posvetena baš na vam. Da, pa така što se vika malo se dopira do toa polje kada što ja studiram, neli? I mislim neka беше dosta korisna i bi sakal i понатака да се посвети малку и повише внимание и на медиумите и што црквата мисли во врска со тоа како треба да работиме. Ви посакувам многу успех и само продолжете така. Благодаря многу за јавувањето, пријатна вечер и повторно ве очекуваме во нашата програма. Dragi slušatelji Radio Marije, evo očito da više nema poziva. Zahvaljujem vam svima koji ste večeras bili s nama u emisiji Koncil naših dana, gdje smo razmatrali
dokument, odnosno dekret intermirifica o sredstvima društvenog priopćavanja. Evo, želim vas ponovno na neki način dati vam poticaj da se uključite u evangelizaciju i to kroz evangelizaciju kroz medije, odnosno kroz sredstva društvenog priopćavanja. Evo ono što je najnovije, odnosno najsvježije kod nas u Makedoniji je novo otvoreni studio Radio Marije, čija je osnovna zadaća zapravo evangelizacija ljudi. Pa evo, to vam je isto jedna odlična mogućnost da kroz Radio Mariju i kroz svoj volonterski rad i darivanje u ovome radiju možete pridonijeti širenju Kraljevstva Božjega. Onako kao što je i Sabor završio sa istim riječima Isus Krist, želim i ja večeras završiti s riječima Isus Krist, jučer, danas, uvijek, on je isti.